Sada do Srbije, gdje je vlada usvojila niz mjera za ublažavanje posljedica suše, uglavnom predviđa oslobađanje poljoprivrednika od obveza prema državi. Međutim, odlučeno je i da se odmah sa 130 milijuna eura pomogne obnova poljoprivrede. Mjere predviđaju i adekvatnu intervenciju države na tržištu kako bi se očuvala stabilnost cijena, opskrbe te financijska pomoć poljoprivrednicima čije zemljište pogođeno sušom. Država će osloboditi poljoprivrednike financijskih obveza ili će te obveze prolongirati. Visina štete koju je suša nanijela ratarskim kulturama samo u Vojvodini iznosi blizu 50%. Procjena ukazuje da će urod u 2012. biti umanjen za otprilike 5 milijuna tona, odnosno blizu 100 milijuna eura. Ministar poljoprivrede jamči da novac, onih 130 milijuna eura, neće biti problem. Sredstva će biti pronađena, imamo obećanje ministarstva financija i svih ostalih ministarstava da će sredstva biti pronađena pre svega u racionalnijoj preraspodeli sredstava koji su do sada korišćene u budžetu. U Beogradu nas očekuje Miladin Ševarlić, profesor na Poljoprivrednom fakultetu u tom gradu. Dobrodošli u program Al Jazeera. Evo, čuli ste za ove mjere. Kakvima ih ocjenjujete i što dobra će oni donijeti poljoprivrednicima? Ove mjere koje je donijela vlada Republike Srbije pre svega će relaksirati financijske obaveze poljoprivrednih proizvođača koje su nastale za proizvodnju u ovoj proizvodnoj godini. Ali one neće moći nadomestiti materijalne gubitke koji su nastali zbog posljedica suše, tako da ćemo u nedostatku eventualno dovoljne ponude na tržištu poljoprivredno-prehrambenih proizvoda osjetiti svakako rast cena koji će potrošači morati da plate. Istovremeno, ove mere neće moći da nadoknade deo štete koja nastaje u voćarstvu i vinogradarstvu zbog posljedica suše iz ove godine koje će se osjećati u proizvodnji u narednoj godini, jer ovo je vreme kada se formiraju takozvani rodni pupoljci i praktično šteta u ovoj godini odrazit će se ili produžiti na štetu u narednoj proizvodnoj godini u ove dve grane poljoprivredne proizvodnje, voćarstvu i vinogradarstvu. Najzad, ove mere neće moći u slučaju da ne bude pomoći iz robnih rezervi u stočnoj hrani da očuvaju i onako mali stočni fond u Republici Srbiji, što preti da Republika Srbija u narednoj godini, ukoliko ne sačuva ovaj skromni stočni fond, postane trajno uvozna zemlja za uvoz stočarskih proizvoda. Najzad, mislim da bi u narednom periodu vlada više morala da se fokusira na mere koje će obezbediti što povoljnije uslove poljoprivrednim proizvođačima za zasnivanje nove proizvodnje za agrarnu 2012-2013. Godinu i posebno da obezbedi dugoročni program izgradnje, rekonstrukcije postojećih i izgradnje novih sistema za navodnjavanje. Možemo li reći ovako, kada pričamo o ovom akutnom problemu, možemo li reći da mjere koje su predlažene ne predviđaju dolazak novog friškog novca u smislu odštete za poljoprivrednike, nego samo odgodu i prolongiranje nekih plaćanja? U tom kontekstu postavljam vam sljedeće pitanje. Ako neće biti novca, kako će na jesen poljoprivrednici sijati? Ima mera koje predviđaju i priliv novog novca, kao što je povećanje subvencija. I sam čin da ne morate izmiriti finansijske obaveze u rokovima koji su već dospeli ili će uskoro dospeti, također je substitucija novca koji će biti neophodan u narednom periodu. Na taj način mislim da će samo novim rebalansom budžeta vlada morati da usmeri značajno veća sredstva na ime subvencija za narodnu proizvodnu godinu. Suša je u SAD-u, suša je u Rusiji, koja su vrlo važna tržišta, suša u ostalom u cijeloj Europi. Što vi predviđate? Što će se dogoditi sa svjetskom burzom cijena kukuruza, koji će onda dakle biti parametar nekakav za cijenu hrane, ali i za cijenu mesa? Što možemo očekivati? Pa suša je ove godine planetarni problem i sigurno da posljedice će se osjećati u nekoliko narednih godina. Ja bih podsjetio samo na izjavu dobitnika Nobelove nagrade koji je za svjetsku ekonomsku krizu 2008. godine rekao da kad prođe globalna svjetska ekonomska kriza, onda ćemo shvatiti da iza te globalne finansijske krize stoji u stvari kriza hrane.
Bojim se da će naredne godine upravo potvrditi tu tvrdnju dobitnika Nobelove nagrade za ekonomiju iz 2008. Gospodine Ševarliću, hvala vam lijepa na sudjelovanju u programu Al Jazeera. Hvala i vama.